Gospodine Saša Pavličić-Bekić, hvala vam puno što ste došli u studio NET.hr kako bi s nama porazgovarali o aktualnoj situaciji oko i u Ciboni. Vi ste poznati kao veliki sportski zaljubljenik, pa ja bih čak i rekao i fanatik, obožavate Cibonu, obožavate košarku, nogomet, veliki ste navijač svih zagrebačkih sportskih kolektiva, a možda neki ljudi ne znaju da osim vaše velike strasti prema sportovima, vi ste radili i kao novinar na radiju Ciboni. Pa evo za početak, ako bi nas mogli malo uvesti u taj period vašeg života i što vas tako veže za sport i da ste tako strastveni ljubitelj svega što ima veze s loptom i sa natjecanjem. Dobar dan vama i dobar dan svim gledateljicama i gledateljima vaše emisije. Točno je da sam studirao, da sam radio na radiju Ciboni. Bilo je ratno doba i kad smo se vratili sa fronta, kad je to bilo gotovo, onda 92. godine u prosincu sam došao na radio Cibonu u marketing. Nakon toga sam došao u novinarsku redakciju, vodio emisiju o filmu Kamera obskura, koja je bila meni tako draga jedna emisija. Tamo smo upoznali puno današnjih poznatih novinara, danas eminentnih sportskih novinara u svim medijima, od tiskanih pa do televizijskih medija. To je bilo jedno romantično razdoblje, jer je tada radio Cibona, koja je startala u rujnu 92. godine, značila nešto, jednu prekretnicu u radijskom eteru, jer je jedanput sport postao nezaobilazna situacija u svakom kafiću. Gdje god da ste došli, u Zagrebu, u okolici, kasnije jedan dio se proširio na drugi dio Hrvatske. Nažalost, nismo nikad dobili nacionalnu koncesiju da postanemo jedan nacionalni radio. Imali smo super dopisnike iz Splita, Zadra, Osijeka i to je bilo fenomenalno razdoblje gdje smo i naučili posao. Osim što smo naučili kako se govori ili govori na radiju, kako se izražavamo, kako se ophodimo prema sportu i sportašima općenito. Dakle, tamo ko je učio posao kod Zorana Kovačevića, taj je zaista dobro naučio posao. Pa kako to da niste ostali u novinarstvu? Pa moja velika ljubav je odvjetništvo, naravno pravo, i kad sam završio pravni fakultet, dakle to je bilo za vrijeme fakulteta, počeo sam raditi kao vježbenik, nakon toga odvjetnik, ali sam ostao vezan za sport. Kao i većina nas odvjetnika koji volimo sport, mi smo se i družili, igramo u košarku, nogomet, i naravno da onda ostaneš u sportu vezan za kao pravnik, kao odvjetnik. Moj bratić je Duroko Pavličić, on je igrao nogomet nekad za Dinamo i za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, osvojio zlatnu medalju u Čileu i tako preko tog dijela sam također vezan za sport. Spomenuli ste i meni, stalno spominjete veliki navijač Dinama, Cibone. Šta Dinamo i Cibona znači i vama, a naravno svi mi znamo šta ta dva kluba znači za grad Zagreb i kakvi su to simboli sportski. Pa kad se rodite u Zagrebu, onda baš nemate preveliki izbor, jer mi smo i valjda jedini grad u Europi od ovih malo većih gradova koji nema svoj gradski derbi. Praktički niti u jednom sportu. E sad onda imaš izbor. Tada, za vrijeme Jugoslavije kad smo se rodili, naravno da je nama Dinamo predstavljao sve, Cibona naravno isto tako sve, i svi koji smo rođeni u centru grada ili u zagrebačkoj okolici, svi smo navijali naravno za Dinamo. Naravno, bilo je i ljudi koji su navijali za Hajduk i ostale klubove, ali uglavnom Dinamo je bio taj koji je držao sve. Naravno, Cibona je tada 70. krajem 70. godine, početkom 80. godina, počela se dizati kao klub. 80. godine smo osvojili te kup u Borovu, koji je nastao prekretnica u poimanju zagrebačke košarke. Pa 82. godine smo uzeli kup kupova protiv Real Madrida. Nakon toga smo uzeli prvenstvo Partizanu, što je bilo opće iznenađenje. Smo startali sa pozicije broj 2 i u prvoj utakmici tada strahovito jaki Partizan sa Dali Pagićem i ostalim igračima Partizana. Cibona je uspjela uzeti taj naslov. Nama je bio, tada došao je Krešo Ćosić. Imali smo od 80. pa nadalje i Krešo Ćosić, i Nakić, i Čutura, i Jaco Petrović, Pavličević, Ušić, da sad ne nabrajam sve, Rajko Gospodnetić i tako. I Cibona se digla u visine, tada je došao Dražen i tada je sve krenulo naravno u drugom smjeru prema europskom vrhu. Da, dobro ste vi rekli u uvodu, baš neka romantičarska vremena. Možete li našim čitateljima i gledateljima naravno našeg kanala, pa i meni, opisati što je za vrijeme Jugoslavije Dinamo i Cibona, šta su ta dva kluba značila za Zagrepčane i za Hrvate općenito? Poznata je ta
priča da je Dinamo bio simbol hrvatstva, Cibona je imala svoju ogromnu vrijednost isto tako. Jedan i drugi klub su izazivali u Jugoslaviji, naravno, poštovanje drugih gradova. Naravno je to nama bila personifikacija i hrvatstva i tako, ali prvenstveno je bio zagrebački klub. Dakle, Dinamo i Cibona su zagrebački klubovi. I to jednostavno ljudi moraju shvatiti, neki to nisu shvatili, nikako da shvate da su to dva zagrebačka ponosa koje moramo njegovati na način koji mi smatramo zagrebačan da ga treba njegovati. Naravno da poštujem svakoga koji iz Zagreba je navija za Cibonu i Dinamo, to je apsolutno neprijeporno. Za vrijeme Jugoslavije to bilo tako da ste vi imali, da smo bili zapravo u neravnopravnom položaju što se tiče Dinama, a da li je to bilo u pitanju samo utjecaj nekih drugih klubova i drugih regija ili to bila naša nesposobnost, to je sad već dobro pitanje. Jer Dinamo je, recimo, 79. godine treba uzeti naslov prvaka u borbi s Hajdukom. U prvom kolu Dinamo igrao protiv Rijeke, nakon 3 izgubili smo 2-1, a na toj utakmici je igrao igrač Edmund Tomić koji je došao iz Ilirije Prizren, koji ima tada 2 žuta kartona i nije smio nastupiti na toj utakmici. Dinamo se naravno žalio na tu utakmicu i cijelo vrijeme, tijekom cijelog prvenstva se malo dodjeljivo nama bod, 2 boda, pa oduzimali 2 boda i tako dalje, da bi pred kraj prvenstva Nogometni savez Jugoslavije odredio natjecateljsku komisiju koja će odlučiti o tome je li u pravu Dinamo ili u pravu Rijeka. I natjecateljska komisija je utvrdila da je u pravu Dinamo. Stručna komisija. Međutim, tada, nevjerojatno, tada FSJ ili NSJ, tada radi jedan nevjerojatan zaokret i na skupštini se odlučuje tko će biti prvak, odnosno tko zapravo ima pravo na ta dva boda, Rijeka ili Dinamo. I tada hrvatski predstavnik, zagrebački predstavnik, glasuje protiv Dinama i glasuje da je Rijeka u pravu. U tom trenutku Hajduk osvaja prvenstvo, igra on poznatu utakmicu sa Hamburgerom, a Dinamo tone. 80. smo uzeli kup, 82. smo uzeli prvenstvo i time se pokazalo da se ipak može. Međutim, nesposobnost Dinamovih uprava je došla do kasnije do izražaja, jer smo izgubili, recimo, 84. godine imate reprezentaciju Jugoslavije koja ide na olimpijske igre u Los Angeles. U toj reprezentaciji su vam vratar vam je Ivković, bio iz Dinama prije, pa imate Štefa Deverića, Boru Cvetkovića i Kataneca. Znači imate Dinamovo jezgro, dva najbolja strijelca na olimpijadi su bili Boro Cvetković i Štef Deverić sa po 5 zgoditaka, Jugoslavija uzme 3. mjesto, Dinamo se 84. te godine riješi Štefa Deverića koji ode u Hajduk, dok 2 godine kasnije Boro Cvetković nade u Crvenu zvezdu i tada ostvari vrhunsku karijeru. Znači, nesposobnost Dinamovih uprava je donijela do toga da Dinamo 80. godina ne ostvari ono što je trebao ostvariti. Cibona, za razliku od toga, imala Mirka Novosela, koji je istvorio Cibonu, ali 87. koji je... godine je on skuplio ciglice slično kao što se sada radi, nekako kao da je 86. bio... 86. jer 87. je to izgrađeno. Znači, Mirko Novosel je smislio fenomenalnu priču i to bi bilo jako dobro da Mirko Novosel jednog dana ispriča priču kako smo dobili Univerzijadu. To je jedna takva priča da onda vidite kako se moralo dovijati nekim stvarima da bi Zagreb dobio takvu jednu veliku manifestaciju. I do Mirka Novosela i do pojave Mate Mikića kao gradonačelnika grada Zagreba, mi nismo imali sportske objekte u gradu Zagrebu. Dakle, niste imali Mladost, dakle, vaterpolo plivanje moralo održavati svoje natjecanje u Ljubljani ili Kranju, kako kada. Tek tada smo dobili vaterpolo plivalište, odnosno bazen. Do tada je bilo samo kada u Daničićevoj, 25-metarski bazen koji vam nije pružao mogućnost da vi zapravo ostvarite svoje rezultate u vaterpolu i plivanju. Odbojka je također imala svoj dom i tek smo tada dobili svoj dom. Tako da je Cibonina dvorana došla kao jedna kruna svega i te 87. godine kad je izgrađena ta dvorana činilo se da će Cibona krenuti prema vrhu Europe i dalje. Međutim, dogodio se nevjerojatan događaj da smo mi zapravo 87. godine uzeli zadnju europsku titulu i to kup kupova u Novom Sadu protiv Skavolinija. Tko bi rekao da će to biti zadnja Cibonina europska titula? Tada je bio trener Janez Drvarić, ali kažem, sve je to držao Mirko Novosel i držao je odstupnicu prema Košarkaškom savezu Jugoslavije da Cibona ne bi bila oštećivana. Evo sada kada mi ovako lijepo evocirate uspomene, kada govorite o bogatoj povijesti Cibone,
danas ta povijest je, neću reći narušena, jer sve ono što je Cibona ostvarila ne može se zaboraviti, veliki je segment u hrvatskoj košarci i sportu. Međutim, danas Cibona je u katastrofalnoj situaciji. Spomenuli ste i nesposobnost uprave za Dinamo, ali sada i to vežemo za nesposobnosti uprava za Cibonu. Danas je Cibona u teškoj situaciji, na današnji dan istječe 60. dan neprestane blokade računa. Znači li to da Cibona po tome ide u stečaj i da je sudbina itekako neizvjesna? Kakve su trenutno najnovije informacije i što nam možete reći više o tome? Situacija ne samo da je neizvjesna, nego je tragična. Znači, mi smo došli u situaciju da više nemamo 11 igrača. Dakle, 11 igrača je napustilo ovaj klub zbog neplaćanja kluba prema njima. 4 mjeseca neki igrači, većina nisu dobili navodno 4 mjeseca plaću, Roko Prkačin i Lovro Gnjedi 6 mjeseci, ako se ne varam. Ja ne znam koliko je to, dakle ne mogu znati koliko je se dogovalo, uglavnom u svakom slučaju dogodila se ta zaštita ugovora, znači igrači su se obratili Ciboni, da Cibona u roku 2 tjedna ispuni njihove uvjete. Da se to i u tom roku učinilo, nijedan igrač ne može otići. Što se dogodilo i hoće li se dogoditi nešto zadnje 2-3 dana, ja zaista ne znam. I hoće li netko shvatiti da mora platiti te igrače, da ti igrači ostanu, da jednog dana na njima možemo stvariti i sportsku karijer, sportski uspjeh, a na kraju, na koncu konca, da ga se može prodati, da možemo zaraditi na njemu i to tako određenu odštetu. Ja se nadam da će to biti dovoljno još dana da se to napravi. Ne znam. Jučer je na konferenciji za medije koju ste održali vi i gospodin Naco Petrović rečeno da je svaka sekunda bitna. Recimo, danas istječe. Je li se može Cibona spasiti u narednim danima ili je to više ne nego da? Znate kako je to bilo? Mi smo svi zatvarali oči 20 godina vladavine Milana Bandića. I mi smo svi zatvarali oči na način vladavine, kako je on to upravljao ovim našim gradom i kako nismo dobili zapravo ništa. Ja sam stalno slušao kako Milan Bandić daje novac u sport, Milan Bandić daje novac u sport. Prvo, ne daje on, nego daje grad. Dakle, nije njegov novac, nego novac nas građanina, nas građana grada Zagreba, i pogledajte što smo dobili. Dobili smo to da jedan klub koji je 20 godina uzastopce igrao Euroligu, kao Cibona, zbog njegovog kaprica i odnosa prema tadašnjem direktoru Boži Miličeviću, oduzeo je VIP. I VIP kao sponzor, koji je tada nosio, koliko se ja sjećam, 1.000.000 i nešto eura godišnje, Ciboni, uzeo je tu igračku, uzeo je taj novac, i taj novac usmjerio prema Snježnoj kraljici. Totalno nebitnom dijelu zagrebačke priče, iz razloga što je, sad ću malo skrenuti priču, ali da znate, Snježna kraljica. Dakle, ja sam skijaš, ja obožavam skijanje i svi moji, cijela moja obitelj skija i svi volimo skijanje od malena. Da se taj novac uložio, ajde, u skijaški centar na Sljemenu, ne bi niko ništa rekao. Od 2007. godine pa do ove godine mi nemamo žičaru. Znači, to je ogromno razdoblje, 15 godina gdje mi nemamo žičaru, to je bio zagrebački ponos. A netko je odlučio stvarati Snježnu kraljicu da bi mi imali natjecanje svjetskog kupa. Fenomenalno, da ja sam ponosan na to da imamo natjecanje svjetskog kupa. Znači, to nama znači ako nemamo skijački centar. I sad, kad gledate analogiju prema Ciboni, kako je moguće da je Cibona dobivala veliki novac od grada Zagreba, 14, 15, ACO kaže i 30 milijuna, ja ne znam tu informaciju, ali ako ACO kaže, ja mu zaista vjerujem, 30 milijuna kuna godišnje, kako je moguće onda napraviti takav dug? Kako je moguće da Cibona sada ne da je pred propasti, nego je praktički propala? Koliko je točan dug? Spominje se 5 milijuna eura, a gradonačelnika Tomaševića spominje 40 milijuna kuna. Tu je a 40 milijuna kuna, negdje tu 5 milijuna eura. Dakle, ovako, kada smo mi pokušavali prošle godine ući u Cibonu, tada je dug, navodno tada bio dug, oko 25-30 milijuna kuna. Tako se nama prezentirao dug. Što je uprava koja je sad došla prošle godine u Cibonu zatekla, ja zaista ne znam. To znaju oni, to morate njih pitati što su zatekli. Vjerojatno sigurno ne dobre stvari. Ali onda imate nešto što se mora napraviti, to se zove revizija. Ja sam danas pročitao da je Cibona napravila reviziju, ja je nisam vidio. Vjerojatno se vidjeli u gradu, vjerojatno su ljudi iz grada pogledali tu reviziju, jel ta revizija pravilno napravljena, nije pravilno napravljena, koliko se stečeni koliko se revizor ogradio od nekih stvari ili nije, to znaju samo ljudi u Ciboni i ljudi u gradu. Mi tu informaciju nemamo. Mi imamo samo informaciju da je Cibona u blokadi, mi ne znamo koliko smo u blokadi na današnji dan,
mi ne znamo koliki je ukupan Cibonin dug i kad neko kaže nama treba novac, da, nama treba novac, ali ne znamo koliko. A za što? Imamo tri stvari. Imate stvari, na primjer, dakle imate odštete koje ste morali plaćati drugim klubovima. Imate dugove prema igračima koji su sada, pa prema dobavljačima, pa predstečajnu nagodbu koju imamo 2014. godine koja nije servisirana 8 godina kako spada. Znači mi imamo predstečajnu nagodbu koja je 2014. godine napravljena. Kaj je s tim? Zakaj se to nije rješavalo proteklih godina? A onda, sad se vraćamo na sportski dio, ja znam da sam već koji put dosadan ko papagaj kad ponavljam tu priču od 2014. godine kad je Cibona osvojila ABA ligu. I kad umjesto da idemo u Euroligu da ostvarimo vrhunske rezultate, da uzmemo i zaradimo novac, kad imate u momčadi jednog Šarića, pa imate Blessingema, pa imate Darka Planinića, pa možete eventualno čak dobiti Hezonju ili bilo kojeg igrača mladog koji bi mogli uzeti tada potentnog igrača da nam dođe u Cibonu, mi ne radimo to, mi poklanjamo to Crvenoj zvezdi. Kad kažem mi, mislim na Cibonu, ne ja. Ali je pitanje u tome tko je to poklonio, zašto je poklonio, e to morate pitati uprave i skupštinu koja je tada bila. Cibone. Dakle, ljudi koji su tada odlučivali o sudbini Cibone napravili su jednu katastrofalnu pogrešku, po meni. Tada se prepustila Crvenoj zvezdi koja do tada nije imala nikakve rezultate u Europi, al pari Cibone je uvijek bio Partizan, ako već tako gledamo. Crvena zvezda je super iskoristila svoju poziciju i ljudima nemamo što zamjeriti iz Crvene zvezde. Ljudi su se borili za sebe. Ali kada smo mi radili zbog toga da zaštitimo zagrebačku i hrvatsku košarku? Ništa. Mi smo isto tako ulaskom u ABA ligu, koji sam ja veliki zagovornik. Dakle, ja zaista volim ABA ligu jer sam vidio to prosperitet hrvatskih klubova. To što hrvatski klubovi nisu iskoristili tu činjenicu. Pa smo imali recimo u ABA ligi, imali ste i Zagreb, i CD Vitu, i Cibonu, Split, Zadar, Kvarner i Šibenku. Pa ko je nama kriv što smo mi to propustili? Sami smo krivi. Tada se ABA liga 2014. godine i mijenjala, dakle mijenjala se i statut ABA lige. Dakle, zato što su umjesto Sidra koji je držao ABA ligu, klubovi su preuzeli držanje ABA lige. I tada smo imali priliku. Ja sam bio disciplinski sudac, kako prije u Nogometnom savezu, Hrvatskom nogometnom savezu, tako i u ABA ligi. Vidio sam sve što se događa. Znači, najgora situacija koja se događa u ABA ligi bila mi na svakoj skupštini. Dođeš u Beograd, dođeš u Banja Luku, Laktaše, dođemo, ne znam, gdje smo se imali u Ljubljani, gdje dođemo na utakmice ili skupštine, svi nas tapšu po ramenu i kažu, ja, što nam je žao te Cibone. Pa naravno, jer svi znaju cijene što je Cibone, a mi je nismo cijenili. Nismo je cijenili na način da vi nemate ljudi na utakmicama. Dakle, Cibona nema na utakmicama navijača. Zašto? Zato što uprave nisu radile dobro da bi tim ljudima objasnili da treba dolaziti na utakmice. A i mi Zagrebčani smo malo inertni sami po sebi, pa ono, eto sad imam rođendan, sad imam ovo, sad imam ono, pa ne odlazim na utakmicu ABA lige. Mediji su također demonizirali ABA ligu, ABA liga ne valja, ABA liga ne valja. ABA liga se inače vodi iz Zagreba. Dakle, ABA liga je liga koja se vodi iz Hrvatske. U Hrvatskoj se plaćaju porezi, u Zagrebu se plaća prirez. Svi ugovori podliježu Zagrebu. Predsjednik ABA lige bio iz Zagreba, direktor ABA lige je iz Zagreba, ja sam iz Zagreba, svi članovi skupštine, odnosno svi članovi, ispričavam se, ne skupštine, nego svi sam menadžment ABA lige nutra u Zagrebu je iz Zagreba. Tajnice, svi su iz Zagreba. A mi smo to smatrali kao da je to neka druga liga, kao da je to neća tuđa liga. Ono što mi je smiješno i što sam čitao kod nekih ljudi po portalima, medijima i tako dalje, koji su govorili mi moramo napustiti ABA ligu. Pa ne možemo mi napustiti ABA ligu. ABA liga je naše suvlasništvo. Mi smo suvlasnici. Cibona je suvlasnik ABA lige. Ako želi Cibona izaći iz ABA lige, to je u redu. Imaš svoj put, želiš izaći, zašto, ne znam, to je u redu. Ali onda se moraju znati pravila. Da bi Cibona igrala Euroligu, morate igrati ABA ligu. To je naša krivica, odnosno krivica našeg košarkaškog saveza koji je tada to dopustio. To nije krivica beogradskih klubova, slovenskih klubova, srpskih klubova, crnogorskih klubova i ništa. To je krivica naša. Jer hrvatski klub je išao izravno u Euroligu iz, odnosno FIBA, tada Ligu prvaka, iz hrvatskog prvenstva. I kasnije Euroliga. Mi smo to pustili. Nakon toga se odredilo da idu dva kluba, prvo tri, pa dva kluba iz ABA lige. I onda Cibona i CD Vita uđu u finale ABA lige 2014. godine, Cibona to osvoji i prepusti Crvenoj zvezdi.
To zaista moramo biti, ne znam. Tada je to krenulo prema dnu. Znači, sve ovo što ste nabrojali, još neke stvari, znači odluke, potezi svih uprava do sada je kumovalo ovoj današnjoj kataklizmičnoj situaciji? Je. Mi smo imali takvu situaciju 2010. godine. Nama dolazi Barcelona u Zagreb, jedan od najsnažnijih tada klubova, nije nam puna dvorana i onda se šutilo za vrijeme utakmice, je to bio kao protest, jer se isključivala voda, isključivala se struja, igrači se nisu imali gdje tuširati, grad nije imao sluha, probajmo se sjetiti tko je tada vladao Zagrebom, dakle vladali su Milan Bandić, ali tada vladao i SDP, pa da ne bi mi zaboravili ko je to bio na vlasti, jer mi uvijek zaboravlja, dakle demoniziramo uvijek neke druge. Ne, nisu, zna se tko je bio tada na vlasti. Politika ne smije biti vezana u sport. I zato je to onaj dio priče koji smo mi pokušavali već prošle godine napraviti, pa su nas etiketirali da smo mi iz Možemo, što nema apsolutno nikakve veze. Nitko od nas nije politički nikad nije bio aktivan. Mi pokušavamo zagrebački sport, dakle Cibonu, Dinamo, naše klubove odvojiti od politike i da napokon budemo ono što jesmo, a to je Zagrebački ponos i zagrebački klubovi. Ništa drugo nas ne zanima. E sad, kako riješiti ovu situaciju? Da se nas pitali prije 6 mjeseci, da nas je neko prije 6 mjeseci uputio što će se dogoditi sada, tada bi mi već tada znali reagirati. Proteklih 3 tjedna, mjesec dana, Cibona ostane bez predsjednika, Cibona ostane bez direktora, Cibona je zapravo obezglavljeni klub u tom trenutku. Ne znamo još uvijek tada kako je stanje u klubu. Osvojimo naslov prvaka, tek tada počinju enormne priče o tome kako Cibona propada. I sad probajte zamisliti situaciju gdje vam može sutra ujutro bilo koji vjerovnik stisnuti stečaj. A znate što znači stečaj? To nije likvidacija, ali to je stečajni postupak. Krenete u stečajni postupak, tko će vam doći igrati? Mi nemamo više imovina. Tragično je da se vratimo na priču oko Cibone 96. godine. I Cibone i Dinamo smo pravili istu pogrešku. Dali su stadion i dali su dvoranu gradu. Pa ko je to kriv? Zato što su tadašnje Cibonine i Dinamove uprave također sposobne bile, pa su rekle, e sad mi ne možemo popravljati stadion, ne možemo održavati stadion, ne možemo održavati dvoranu, pa ćemo mi to dati gradu. Super, te kombinacije zapravo bila je super. Grad to radi, sve se lijepo radi, pa ćemo mi to svi zajedno napraviti. E sad kad je došlo do stani pani, sad je to više nemoguće. Cibona je 96. godine vratila dvoranu, 2011. godine, dakle 15 godina nakon toga, je Cibona vratila kompletni kompleks Cibona. To su vam hrpa dućana, probajte napraviti reportažu, samo proći kroz taj prolaz i to kad je utakmica, pa će vas biti strah. A probajte zamisliti kad ste vi preko dana, preko tjedna, u onom prekrasnom zdanju koje je napravio Mirko Novosel, koji je grad Zagreb i Mato Mikić kao gradonačelnik grada Zagreba, koji su tada posložili tako lijepu priču na ćošku Savske i Končareve, tadašnje, sadašnje, kako se zove, ne znam kako se zove, Tracinska, da je to nevjerojatno. Vi napravite jedan prekrasan kompleks, a tamo se danas vjerojatno i narkomani Bojović, vjerujte mi. I njih bi bilo strah proći to. Spominje se ta situacija sa koncesijom. Konkretno pitanje, da Cibona ima koncesiju još uvijek nad dvoranom i poslovnim tim subjektima i prostorima u tom centru ovoga. Bi li situacija za Cibonu bila puno, puno bolja, odnosno da Cibona ne bi bila blizu gašenja kao što je? Ili bi situacija i dalje bila jednako loša? Jer ta dvorana se dosta spominje kao jedna bitna stvar, možda je najbitnija. I zato se i spominje u medijima i gradska uprava da nisu ništa napravili, pa da malo i nam i to objasnite. Znate, nogometni klub Zagreb je ostvario naslov prvaka Hrvatske na stadionu Kranjčeviću, koji je jadan stadion. Pa se može. Znači, mislim da dvorana ili stadion nije ključna stvar u cijeloj priči, ali je bitna stvar u cijeloj priči. Jasna su pravila postavljena od grada Zagreba prema klubovima. Mi više ne možemo sada govoriti, bez obzira na to kad sam ja Cibonaš, ne možemo mi govoriti samo o činjenici da je Cibona jedini klub u gradu Zagrebu. Vi imate u prvoj ligi Bosko, Fornir, Cibonu, Cedevitu i Dinamo. 5 klubova. Svi imaju iste uvjete za javiti se na natječaj za dvoranu, za korištenje dvorane uopće sati i da bi uopće mogli igrati utakmice. Da bi se to javili, morate ispunjavati određene uvjete, a to je da nemate dugova. Cibona je to ignorirala.
Zašto? Ne znam, to morate pitati prijašnju ili koju upravu koja je to radila. Ne govorim sad ovo sadašnju upravu, nego vjerojatno i ono prije. Dakle, oni su mislili vrlo jednostavno, ma dobro, nećemo sada plaćati, ali igrač će to nama dati, pa mi smo cibola, ne može nas izbaciti iz dvorane. Tržišna pravila su tržišna pravila. Nije fair prema bilo kojem košarkaškom klubu u Zagrebu, koja sam sam malo prije nabrojao, a koji su u prvoj ligi. Bez obzira što se kažem još jednom da sam ja Cibona, što bih htio da Cibona igra to, ali ne može se. Mislim, vrlo se jednostavno moraju postaviti pravila. Ako su pravila postavljena, se ih mora poštivati. Koncesija na dvoranu. Nije samo to pa ćemo mi sad vama dati dvoranu, pa ćemo mi sad dvoranu eksploatirati. A šta je sa svim ovim prostorima? Pa ko će to uređivati? Znači, to treba biti konsenzus grada i Cibone. Mi smo naravno zamislili svoj dio priče kako bi mi to radili, ali do sada dok ne uđemo u klub, dok to ne vidimo, iluzorno je o tome pričati. Naravno da je dvorana nešto što ako dobijete koncesiju na 30, 40, 50 godina i to plaćamo. Govorim plaćamo. Znači, ja ne želim da Cibona igra besplatno u toj dvorani, želim da mi plaćamo gradu najam, zakup dvorane i cjelokupnog prostora. E tek tad ćemo moći profunkcionirati. To je jedna velika priča koja ne može trajati 2 mjeseca, to mora trajati barem taj proces 2 godine. Jer dok vi sredite sve te dućane, dok vi sredite sve te trgovine, dok sve sredite kafiće kako to spada, da to nešto izgleda, pa dok sredite dvoranu koja je u katastrofalnom stanju, treba će novaca i vremena. Zato vam treba neki investitor koji će uložiti u sve to. Priče koje smo sada slušali da će doći neki investitor, da sad se nisu ostvarili, razloga koje mi ne znamo, dakle to trebate pitati sadašnju upravu zašto se to nije moglo ostvariti, tako da tu ne želim ulaziti u taj dio priče. Spomenuli ste dvije ključne stvari, novac i vrijeme. Nema se ni novca, nema se niti vremena. Koliko je, da li se zna možda koliko je trenutno sredstava pomoći, odnosno novca skupljeno u ovoj kampanji od jučer ili u zadnjih 2 dana? Da li postoji taj podatak? Vjerovatno, ako Bog da, cifra je veća nego jučer kad ste održavali konferenciju. To sigurno, ja danas ne mogu znati reći cifre. Dakle, jučer Alco Petrović rekao oko 300 tisuća eura je tada skupljeno, to je prvi dan akcije, to prvi nakon par sati. To je dobro. To je dobro, naravno da je dobro, pa naravno da je, to je super. Ne? Ali nama treba zaista puno novaca da bi to mogli ući u klub i da bi taj klub profunkcionirao. Ono što morate znati, taj novac neće biti za dugove. Taj novac se ne rješavaju dugovi, nego se rješava da klub funkcionira. A kako će se moramo dugovi? Razgovorom s vjerovnicima, dakle pregovorom s vjerovnicima. To treba vidjeti kako će se to servisirati. Znači, ono što se planira napraviti, da se preoblikuje klub u športsko dioničko društvo. Da zaista više nismo na teret građana grada Zagreba. Mi želimo, imate statuse na Facebooku koje ja non stop pišem, da želim da zagrebački novac, da je novac građana grada Zagreba ide u zagrebački sport, ali ne na teret gradskog proračuna, nego plaćanjem ulaznica. Da ljudi shvate da moraju dolaziti na utakmicu i da se tamo plaća karta. Da tamo gledate Prkačina, Gnjidića, Brankovića, Gegića i sve ostale zvijezde zagrebačke košarke i da to košta. Najbolje što uvijek čujem, recimo kad imate Dinamo u pitanju, da je karta preskupa. Nije preskupa. Vi gledate tamo zvijezde, najveće zvijezde zagrebačkog nogometa, hrvatskog nogometa i europskog nogometa. Pa tamo je bio Luka Modrić, Mandžukić, Badelj, Kovačić, Livaković, danas Oršić, Olmo. To su velike zvijezde i to košta. I onda neko kaže da li mi nemamo Hrvati novaca, nemamo u Hrvatskoj novaca. A onda vam dođe Shakira ili vam dođe, ne znam koja, već pjevačica ili pjevač, napuni vam arenu. S 20 tisuća, dio mi je karta od 500 do 2000 kuna. Pa kako onda imamo? Dakle, sve stvari marketinga. Jasno, uglavnom, nakon što je održana konferencija za medije, Mauro Lukić se priopćenjem branio od optužbi gospodina Petrovića i vas, te najavio tužbu. Kako to komentirate? Je li potrebno uopće to prebacivanje, neću reći loptica, ali te neke optužbe u ovoj situaciji, takve reakcije nisu potrebne jer ne pomažu nikome, a kamoli Ciboni? Nisam ja vidio, nisam nigdje niti spominjao gospodina Lukića, tako da ne znam o čemu govorimo. Lukić je se, znači, jučer obratio priopćenje. Samo Alcu Petrovića, nije na mene. Tako je. Dakle,
ja nisam spominjao gospodina Lukića u nekakvom negativnom kontekstu, niti ja znam da je gospodin Lukić danas dao nekakvu, što ste rekli da je. Kaže da je gospodin Petrović pokupio zasluge za dogovor Cibone i Dinama, a da je to malo, princip, da je to principu njihova. To sam čuo danas na radiju. Pa znam se koji dogovore s Dinamo, pa to Jaco Petrović dogovore. A on ne kaže oni. 7 mjeseci ste u klubu, 7 mjeseci nemate dogovora s Dinamom. I onda krene naša akcija. Aco Petrović u roku 2 dana dogovori sve s Dinamom. Onda se ne vidim tko je razgovarao s Dinamom. Ja nisam razgovarao sa Dinamom o tim stvarima, to je razgovarao gospodin Petrović. I mislim da je s Dinamo, ne znam ko bio Antolić, je bio s druge strane ili možda gospođa Peras. Uglavnom, dogovorio je Aleksandar Petrović. Nije dogovorio nitko drugi. Ako je netko i mislio da treba nešto napraviti s Dinamom, dobro je mislio iz kluba, ali 7 mjeseci se nije to dogodilo, onda jako bi bilo čudno da sad to nije Aleksandar Petrović napravio sam. Kako ste uopće i došli na ideju na ovakav model i način spasa Cibone zajedno sa Acom Petrovićem? Kako je pao dogovor? Ko je prvi dao tu ideju? Ili je to došlo onako jednostavno, samo od sebe zbog situacije? Ja sam odvjetnik inače od Aleksandra Petrovića već 10 godina i non stop ga tupim oko toga da Cibona mora biti u pravim rukama, da Cibonu mora voditi netko ko to voli, netko ko to želi, netko ko to zna. Netko ko će posložiti omladinski pogon, netko ko će složiti financijski dio i netko ko će složiti priču oko navijača, sponzora i ostalih stvari. Lako je bilo biti u upravi Cibone proteklih jedno 15 godina, i kad vam novac kapa od grada Zagreba. 15 milijuna, 20 milijuna, 30 milijuna kuna. Vi se ne morate uopće truditi. I da li ste vi 8, 9, 10 u ABA ligi, nije vas briga. Aleksandar Petrović je ušao u klub 2014. godine i dignuo je Cibonu do vrha ABA lige. Pred utakmicu Cibona Partizan, Mornar Cibona, pa nakon toga nam dolazi Partizan, Cibona je na vrhu ABA lige. Imamo tu utakmicu s Mornarom koji tada nije bio tako jak kao danas. To bi bila vrlo lagana pobjeda Cibone u Baru. Čekali bi Partizan u borbi za broj 1. To je bilo u prosincu 2016. godine. Tada dolazi do nevjerojatne prodaje Ante Žižića, glavnog centra Cibone, to je kod Luka Modrić odlazi iz Dinama, koji tada drža Cibonu na vrhu, svojim skokovima, svojim akcijama, svojom pojavom i svojim znanjem. On odlazi u Darušan Faku za smiješan iznos, Aco Petrović daje ostavku tada, jer prije te utakmice, dakle, oni njemu prodaju Antu Žižića. Naravno da smo izgubili utakmicu od Mornara, naravno da smo izgubili utakmicu doma od Partizana i da vam kažem na kojem smo mjestu završili 7. Od dana kada je Aco Petrović otišao iz Cibone, jasno i glasno pred svima sad kažem, mi smo imali omjer pobjeda do tada 10-3 ili 10-4. Od tada do kraja prvenstva 1-15. Ili 1-13, prosite tako, to sam rekao. Treba računati. Znači, izgubili smo skoro sve utakmice. I završimo 7. Sljedeće 3 sezone smo 8-9. I tako redom. Da bi ove sezone opet bili na dnu, zahvaljujući tome što je Zadar izgubio doma jednu utakmicu, ne znam, da li protiv Krke ili protiv Borca, ne znam više, nismo se doveli u situaciju da moramo zadnje kolo se spašavati u ABA ligi. A što bi bilo da je Zadar izgubio? Tada bi se odlučujuća utakmica igrala u Zagrebu između Cibone i Zadra. Jer je Zadar i Cibone i Zadar su odgodili prije utakmicu zbog korone. Nevjerojatno da nitko nije protekli 4 godine mrdnuo prstom da Cibona nešto napravi. Kada smo mi prošle godine, kad nam je pukao film, kad smo vidjeli da to sve odlazi u zaista u propast, obratili smo se gradonačelniku Tomaševiću, odnosno ljudima koji vode grad, predstavili smo im se, pokazali smo sponzora kojeg imamo, pokazali smo pismo namjere koje imamo, dostavili smo dopis gradu Zagrebu kako bi mi to napravili, da se dogovorimo oko ko će plaćati dugove, kako će se to servisirati, kako ćemo preoblikovati Cibonu športsko dioničko društvo.
Na prvom sastanku u Ciboni, koji smo dobili termin, hladno su nas dočekali, praktički neprijateljski, što mi je bilo nevjerojatno. Bio sam siguran da će ljudi koji su tada u Ciboni shvatiti da moraju ići, jer ako imate 0-10 sa Splitom, sad neka se niko ne naljuti što ću sad reći, jadnim Splitom koji nije imao novaca proteklih 10 godina, koji je jedva jedvice grcao u dugovima i grcao u ABA ligi, odnosno u drugoj ABA ligi, ABA ligi 2, a čak neko vrijeme i ne, mi imamo 0-10. Dakle, Cibona sa Partizanom, Zvezdom, Budućnosti i bilo kojim klubom za vrijeme Jugoslavije nije imala takav skor kad smo bili najloši. A sad imate skor sa Splitom 0-10. Ne vrijeđajući Split, nego samo hoću pokazati koliko je Cibona loše radila zadnjih godinu do dvije. Cibona nije imala nadzorni odbor. Možete zamisliti da imate 5 članova skupštine. Ja ne mogu. Dinamo ima 80 članova skupštine. Slaven Belupo ima 30 članova skupštine. Dvostruki prvak Europe, dvostruki osvajač Kupa Kupova i pobjednik Kupa Korača, prvi osvajač Kupa Korača, ima 5 članova skupštine. Znate komu odgovaraju? Nikome, jer nema nadzornog odbora. Znači, nevjerojatna situacija. Tada mi dolazimo, traže nas plan. Ajde, daćemo im plan pa da vide. U planu piše petogodišnji razdoblje kako ćemo posložiti Cibonu. Između ostalog tražimo nadzorni odbor. Gle čuda, nakon našeg tog plana, kad su nas odbili, rade nadzorni odbor. Tražimo da, da se napravi akademija Mirka Novosela. Čovjeka koji je stvorio klub, kojeg oni nisu zvali 15 godina u klub. I što naprave? Pozovu Mirka Novosela i dajemo titulu počasnog predsjednika kluba. Kaj ste čekali 15 godina? Čekali ste nas da vidite naš plan koji su vam dostavili. Tad su nas odbili, mi nismo ušli u klub. Govorili su da nemamo novaca, govorili su o razno raznim emisijama i novinskim izjavama da nemamo bankovnu garanciju. Ljudi koji su kasnije ušli u klub nisu donijeli isto tako bankovnu garanciju, što ne zamjeram njima, nego ljudima koji su ih izabirali, koji su nas odbili upravo s tim razlogom da nemamo bankovnu garanciju, a onda dovedeš ljudi u klub koji opet nemaju bankovnu garanciju. I što smo dobili? Da su onda tada i direktor Čavlović, koji, koliko sam čuo, ne može biti u sportu, ali ne bi se htio to griješiti jer nemam nikakvih tih odluka. To sam samo pročitao u Sportskim novostima. A ista stvar je i sa predsjednikom kluba koji je tada otišao. Došli su novi ljudi, sigurno nisu zatekli bajnu situaciju, to sam siguran, ali kaže tada se napravi prava revizija. Tada se revizija mora napraviti onako kako spada. Možda da se napravila tada pravilna revizija i da se to posložilo kako spada, danas ne bi bilo u takvoj situaciji. Možda, kažem. Može li Aco Petrović biti onaj ključni operativac koji će, ako se svi problemi riješe i kada uđe u klub, da on vodi klub, ili će to biti neki drugi zaduženi ljudi, pod uvjetom kažem da se ovo sve sanira i riješi? Nije Aco Petrović jedini. Dakle, to je cijeli naš tim koji to na tome radi. Aleksandar, koliko vas ima u tome? 8. Bilo nas je 4, pa onda smo to širili na još neke ljude. I to ljude koji zaista to dobro rade. I marketinški, i fenomenalno to rade. Znači, mi se držimo svi zajedno. I cijelo vrijeme smo mi zajedno. Pokušavamo to usmjeriti. Naravno da smo naši tvorica koje smo pokrenuli, dakle to Aco, Boran, Glavaš, Renato Radačić, ja da smo mi to pokrenuli. Bio to i tu je Nikola Plečko, tu je i Marko Turković i još dvojica koje smo tražili da budu članovi skupštine. Mi smo to pokrenuli tada. Držimo se i dalje zajedno i zajedno to funkcioniramo i radimo. Aleksandar Petrović ima nevjerojatnu energiju. I to od onih aviona, znate, kad je zavio crvene zvezde trice, pa onda kasnije svojom energijom... Dio karaktera je to njegovog, da? Da. To je taj dio ovoga karaktera koji on ima, što je fenomenalno za Cibonu, jer to morate imati. A naša zadaća svih nas drugih je da tu Cibonu vratimo tamo gdje pripada. Pripada u vrh, ne samo u hrvatskoj košarci, je u vrhu. Ne samo u regijskoj košarci, nego i u europskoj košarci. U Europi, zamislite mi, Beograd ima 2 predstavnika u Ligi prvaka. Čestitam i Crvenoj zvezdi, a posebno Partizanu, na tome što su u Euroligi. Fenomenalno. Gdje smo mi? Hrvatska košarka već duže vremena nije na onom nivou, a ovo je vjerojatno samo posljedica toga. Ne samo da nismo na nivou, pardon, ispričavam se kada vas prekidamo, ne samo da mi nismo na nivou, dok Partizan i Zvezda igraju Euroligu,
Cibona 6 godina već ne igra niti europsko natjecanje. Nikako. Mi nismo u Europi nigdje. Dakle, samo da se zna di smo. Sve to nije bilo dovoljno građanima grada Zagreba i dalje se birao Milan Bandić. I dalje je bio na vlasti čovjek koji je držao kapu na svime time. Eto, to smo mi dobili. To smo dobili u gradu Zagrebu, a sad se mi želimo čupati svega toga. I u roku 7 dana, na 10 dana, nadam se da ćemo mi skupiti dovoljan broj novaca, dovoljnu količinu novaca, da mi taj novac pokažemo gradu, da pokažemo ljudima koji su sada u klubu i da pokušamo spasiti što se spasiti da, da se Cibona spasi. I mi moramo, osim financijskog dijela, misliti na sportski dio. Što znači financijski da uđemo u klub, da donesemo novaca, nemati igrača. Znači nama je ne 5 do 12, 12 i 5, nego nama je pol 2. Jasno. Kad vas neko pitao koliko dana je preostalo Ciboni života, spominjali ste sad 10 dana, jesu li stvarno dani u pitanju? Minute su ovo u pitanju. Znači 4 ali dana. Ali doslovce minute su ovo u pitanju. Bilo koji vjerovnik koji ima svoje potraživanje prema Ciboni, možemo mu zamjeriti što traži tvoj novac? Ne može. Možemo li razgovarati da se to napravi? Možemo. Je se razgovaralo s tim ljudima? Nije. I hoće se stići sa svim tim ljudima razgovarati da bi oni bili spasitelji koji vi? Da. Evo Dinamo vam je jedan od pokazatelja da se ipak može nešto. Nima razumijevanja, jel? Evo... Ako glavni, jedan od glavnih vjerovnika, ako to Dinamo jasno. Ima razumijevanja, ako neki igrači imaju razumijevanja, ako neki dužnosnici koji su imali svoje firme također imaju razumijevanja, a već smo uspostavili kontakte i sve smo već posložili polako, onda mislim da ćemo na pravom putu. I recimo ovako, najbolji mogući scenarij, mi mu se nadamo, spasi se klub, skupi se novac, dogovori se sve. U klubu su sada jedni ljudi, uprava koja i ne postoji. Kako ući u klub s tim ljudima? Hoće se onda sad ti ljudi maknuti pa ćete vi doći na njihovo mjesto ili se vi nećete miješati u rad kluba ili hoćete? Kako je to nešto idejno zamišljeno? Prema jučerašnjim informacijama koje imamo, dakle jučer je bio ponedjeljak, uprava Cibone koja je sad trenutačno ima razgovor kod gradonačelnika Tomaševića gdje žele prikazati. Kada to je razgovor? Na danas, sutra? 23. Koliko 23. Imamo informaciju, to jučer Aleksandar Petrović rekao na konferenciji za novinare. Imaju, eto da pokažu tog sponzora, investitora, što već, pa tek nakon toga ćemo moći bilo što razgovarati kad čujemo što je bilo na sastanku, kad čujemo ima li kakav plan, imaju li oni kakav plan ili gradonačelnik, ne znam, mi svoj plan imamo. Kako bi običan čovjek, jedan mali ali veliki navijač Dinama, mogao pomoći klubu, naravno novčano, ali opet nema svako 5000 eura, znači hoće li moći mali čovjek dati 100, 200, 300, 500 kuna, znači pomoći doslovno da bude na razini nekog pokreta? Iznos od 5000 kuna, oprostite 5000 eura pa na više, stavljen je upravo zbog toga da ljude sa slabijim financijskim situaciju ne dovodimo u probleme. Nego da ljudi koji zaista imaju svoj novac, koji su ostvarili svoje uspjehe u Ciboni, kao igrači, kao treneri, kao dužnosnici, da oni svojim primjerom pokažu i da uplate ta sredstva za svoju Cibonu preko koje su stvorili svoje ime. Kao treneri, kao izbornici, kao igrači, kao dužnosnici i kasnije kao gospodarstvenici. Onda osiguravajuća društva, banke, svi ostali, koji su godinama živjeli super zbog Cibone. Jer, znate, kad ste vi sponzor Cibone, onda recimo kad vas predstave u Grčkoj, onda vam taj sponzor mora biti sretan, jer u Grčkoj svi znaju ko je Cibone. Svi znaju za fenomenalne, sve fenomenalne suparnište između Dražena Petrovića i Nikosa Galisa. Pa onda u Litvi kad dođete. Svi znaju za nevjerojatne partije Cibone i Žalgirisa, Dražena i Sabonisa. I kad dođete u Beograd, kad dođete tamo i kad vidite koliko vas cijene, kad dođete u Ljubljanu, kad to također ime nešto znači, kad dođete u Francusku, gdje je košarkaš CDVita meni ispričao priču kad su došli u Strasbourg i kad je bilo 9 kamera, kad su ih pitali zbog čega imaju narančaste dresove,
I kad su oni rekli da su oni drugi klub, što je lijepo, CD Vita stvarala svoju priču, 8 kamera se pokupilo doma. Ostala jedna kamera. Zašto ljudi znaju u Francuskoj što je Cibona. Ne vrijeđujući CD Vita, CD Vita radila također dobar put. Ono što je nevjerojatno u Zagrebu je bilo da se Emilu Tedeskom tada nije dopustio ulazak u Cibonu. Čovjek je tražio samo dajte mi reviziju. Dakle, sve ono kad smo tražili mi, dajte nam reviziju. Da nam ne izlaze kasnije kostovi iz ormara. Da li bi tada hrvatska košarka, zagrebačka košarka bila spašena, da je tada CD Vita ušla u Cibonu, ne znam. Meni je fenomenalno zapravo bilo vidjeti da oni nisu u Ciboni. I imamo tada dva zagrebačka kluba, imamo derbije. Kao što sam rekao na početku razgovora, mi smo jedini grad i u Jugoslaviji, dan danas koji nemamo gradski derbi u glavnim sportovima. S jedne strane mi je drago, a svi navijamo za Cibonu i Dinamo. S druge strane mi je krivo, što nema CD Vite, što je CD Vita morala ići u Ljubljanu. Sad se stvara mlada CD Vita, mladi momče, sad imamo Dinamo, nekadašnji Rudeš. Dečki koji su Bad Blue Boysi, koji vole taj klub, rade izvrstan posao. Evo imali su Marko tu ove godine, dakle poznato ime. Sad, koliko sam čuo, planiraju također super igrače dovesti na svoje pozicije. Želim im puno uspjeha. I Dinamo i CD Viti. Ali svi zaboravljamo, znate, za još jedan klub, a to je KK Zagreb. Novi Zagreb. Kako sam jedan dio života proveo u Trnskom, u Novom Zagrebu, naravno sam zavolio i te žute mrave. Fantastična škola košarka. Nisam nikad bio za njih, naravno je navijen za Cibonu, ali sam bio jedin u Trnskom koji je navijen za Cibonu, svi sam navijen tamo za Zagreb, Novi Zagreb. Ali, probajte zamisliti koji su to igrači bili. Imate u reprezentaciji, dakle, Simon, Tomas, Tomić, Žorić, Hezonja, Šarić. Da, strašni, najmena strašni. Grad Zagreb nije mrdnuo prstom, svi mi nismo mrdnuli prstom kad je košarkaški klub Zagreb prije par godina otišao u stečaj. Odnosno kad je likvidiran, ne postoji. Nitko od nas nije mrdnuo prstom. To se sada i boje ljudi s Cibonom. Jaca Petrović je baš jučer potegao tu komparaciju sa KK Zagrebom, s tom sudbinom. Da, ali ja govorim samo o karakteru grada Zagreba. Radio 101, koji je simbol ovog Zagreba, također je propao. Vjesnik. Taj list, Vjesnik. I to je propao. Znači, mi smo jednostavno, kad nešto ne ide, ok, pa nek ide u stečaj, pa nek propadne. E pa sad, da se to ne bi dogodilo Ciboni, mi smo se usprotivili tome. Gledajte, mi možemo napraviti nešto drugo. Osnovamo novi klub, nazovemo ga Cibona. Sve isto. Ok, a to nije to. Mi želimo povijest ove Cibone, ovu Cibonu koju smo voljeli 70-ih, 80-ih, 90-ih godina. I pod imenom Lokomotiva i Cibona. I u čast Mirka Novosela, znate ono, Mirko Cibos je najbolji, ste najbolji. Dakle, u čast svega toga, i Čuture, Ušića, Nakića, Knege, kasnije Giričeka, Tomasa i tako dalje, želimo uspjeh. A zamislite kada, evo, jučer Raco Petrović na tiskovnoj konferenciji spomene Chucky Atkinsa. Chucky Atkins, dakle, Amerikanac koji je došao u Cibonu, kojeg Jaco doveo u Cibonu, ni za kakav novac igra u Ciboni. Sjetite se kako smo ga obožavali, njega i Kisurina kad su igrali u Beogradu, kad su i Girića kad je tada prvi put igrao, dobili smo tada isto tako fenomenalni Partizan, razbili smo ih u Beogradu, dobili ih u Zagrebu i taj čak i nas ima ljubav i dalje prema Ciboni. I nemojmo zaboraviti da je u Ciboni igrao i Alan Anderson. Dakle, koliko je Cibona dala hrvatskoj i svjetskoj košarci, to je nemjerljivo. Imate igrače koji su u NBA ligi, dakle imali smo Bagarića, Skelina, Planinića, Zorana Planinića, toliko igrača u NBA Giričeka, da ne govorimo o Draženu i svemu tome, jel? Što bi mi se trebali, evo, zaboraviti na ovu... Da, slike idu čitavo vrijeme i baš ono... Malo prije sam vidio tetu Elzu dole, evo tu je sad bila teta Elza, dakle, evo vidite ova tri igrača. Popić, Gnjidić, Prkačin, evo Branković. Branković ode besplatno iz Cibone. Kako je moguće? To mi je kao da Luka Modrić ode besplatno iz Dinamo. Je li to moguće? To je samo kod nas moguće. Eto. Evo i za kraj, kako bi Cibona mogla izgledati u budućnosti i kako bi vi poruku poslali svima koji mogu pomoći spasu Cibone? Pomažete nama, svima. Dakle, mi svi nama pomažemo. Ne pomaže neko meni. Pomažemo Ciboni. Jedan svoj posao, odvjetnik sam. Neko drugi ima svoj posao, biznismen je.
Sad sam počeo već im pucati na kraju emisije, ali stvarno, dakle, mi pomažemo našem zagrebačkom ponosu. Kad već nismo pomogli drugim zagrebačkim ponosima koje smo uništili, onda dvostrukog prvaka Europe, ako uništimo, što smo napravili? U principu poruka je Zagrebe, probudi se. Zagrebe i Hrvatska, probudi se. Ima navijača Cibone izvan Hrvatske. Cibone je veliki klub, naravno. Ovo bi bio drugi klub s područja bivše Jugoslavije, koji je osvajač Kupa prvaka, Lige prvaka, da ide u stečaj. Prvi je Bosna. Bosna koja je imala tako prekrasne igrače kao Delibašić, Varajić, Radovanović. Završila u stečaju, kasno likvidaciji nema je. Da li će se dogoditi sa nama, ne znam. Nadamo se da će sa Cibonom na kraju biti sve u redu i da ćemo biti svjedoci jedne nove uspješne priče, a vama se zahvaljujemo što ste bili naš gost u studiju Net.hr-a i želimo vam puno sreće i da Cibona opstane i da živi dugu i uspješnu povijest. Želim to svima nama.